došli na današnju tribinu. Moram vam se zahvaliti što ste došli u ovakvom broju. Iskreno, očekivali smo da će biti ispunjena, ali pak ne ovoliko i drago nam je da je tako. Današnja tribina je pod nazivom 8. mart i važnost feminističke borbe za socioekonomsku jednakost danas. I organiziraju udruga BRID, dakle Baza za radničku inicijativu i demokratizaciju i Centar za ženske studije. Prije svega rekla bi da je tribina, zapravo ideja za tribinu je nastala inicijalno iz potrebe da se kritički osvrne na praznik, današnji praznik, čije je zapravo obilježavanje zapelo u depolitiziranim i komercijalnim praksama. Dakle, u tom duhu naše četiri panelistkinje će se prije svega osvrnuti na nasljeđe današnjeg praznika i pokušati odgovoriti na pitanja kako revalorizacija i kritičko posmatranje socijalističkih i prije svega sindikalnih korijena 8. marta mogu transformirati i pripomoći feminističkim i radničkim borbama u izgradnji baze za solidarnost u aktualnom društvenom sistemu. Također, panelistkinje će se iz lijevo-feminističkog rakursa analizirati i osvrnuti na položaj žena u procesu demontiranja socijalne države i u kontekstu fleksibilizacije tržišta rada i fiskalne discipline. Dakle, cilj ove tribine je raspraviti prethodno spomenuta pitanja i naravno nadamo se da je to i jedan početak suradnje društvenih aktera, dakle sindikata, studenata i ostalih organizacija civilnog društva. Ovu današnju tribinu ćemo iskoristiti za priliku da u kratkim crtama predstavimo novi broj antifašističkog časopisa Nepokoreni grad, kojeg izdaju mladi antifašisti Zagreba, ali zapao je u prometu, tako da doći će taman negdje pred kraj izlaganja i mislim da ćemo prije početka rasprave u kratkim crtama dati priliku antifašistima da izlože časopis. Evo, mislim da možemo preći na predstavljanje današnjih panelistica. Znači, s nama je Davorka Turk, aktivistkinja iz Sarajeva. Zatim Jagoda Milidrag Schmidt iz Saveza samostalnih sindikata Hrvatske. Ankica Čakrtić, suradnica Centra za ženske studije. I Dora Levačić, studentica sociologije. Ja ću moderirati tribinu, ja sam Nikolina Rajković. Neću previše kratiti vrijeme, mislim da je puno korisnije što prije preći na izlaganja. Stoga u kratkim crtama ću naznačiti o čemu će biti riječi kod pojedinog izlaganja. Znači, prva će nam Davorka Turk pričati o dugačkoj historiji otpora 8. marta. Ona će podsjetiti na značajnu povijest organiziranog ženskog otpora i na 8. mart kao važan društveni ritual kojim se ova borba obilježava. Također promotrit će povijest 8. marta unutar današnjeg društveno-političkog sistema. Zatim Jagoda Milidrag Schmidt će izložiti predavanje pod nazivom Decentan zaborav 8. marta, što da kako je jedna referenca koju ćete vas podsjetiti, nadam se. Ona će pričati o smanjenju, odnosno sužavanju prostora za razvijanje emancipatorskog potencijala i otpora 8. marta i osvrnut će se na reforme tržišta rada i neoliberalne doktrine koje pogoduju reafirmaciji starih predrasuda o ulogama žena i muškaraca. Zatim Dora će izložit će svoj rad pod nazivom Otkud rodne razlike u plaćama. Nju zanima prije svega kako se teorija ljudskog kapitala može kritički promotriti i koje su manjkavosti pristupa takve teorije.
I posljednja naša panelistkinja Ankica će govoriti iz lijevo-feminističkog konteksta kako politike štednje utječu, odnosno što one znače i koje su njihove implikacije za društvenu reprodukciju i feminizaciju rada. Dakle, mislim da možemo početi. Htjela bi da se, ako je moguće, unutar, da se svi ovoga imaju na umu da imaju po 15 minuta, tako da što više vremena zapravo prepustimo raspravi, odnosno debati. Evo, hvala još jednom. Stigao nam je časopis i evo sad Iva ima priliku predstaviti ga. Trebali smo ga malo ozbiljnije predstaviti, što ću sad ne mogu naći. Ne želim uzeti previše prostora. Dakle, radi se o ovoj časopisu Marijana Zivačnika Zagreba, Nepokoreni grad. Točno je o njegovom petom broju, koji, za one koji znaju, da ovaj put izdaje u malo izmjenu publiku, za one koji znaju ove priješnje brojeve, ali dalje na travi još fantazina prethodnih brojeva. Tema časopisa su ženske borbe i na neki način smo htjeli objediniti različite aspekte ženskih borbi kroz tekstove o ulozi žena u narodnooslobodilačkoj borbi na islamskim prostorima, AFE ženu, kao i feminističkim analizama koje ste i danas imali bili prečuti u izlaganjima Ankice Čakarić i Dore Lelačić. Pisali smo o borbama žena u tekstilnoj industriji u Hrvatskoj, dakle možete čitati i intervjue sa radnicama Kamenskog i Uzora. Mislim, ima još puno tekstova, tako da slobodni ste uzeti broj, besplatan je, pa pogledati. Ono što mislim da je bitno da vam trebamo napomenuti, da imamo u pripremi sljedeći broj. I ideja nam je u tom sljedećem broju baviti se frontom. Frontom u zapravo oblicima, historijskim oblicima fronte, kao što je bila jugoslavenska, španjolska i francuska, ali i strategijom i političkom projekcijom fronte danas. Zato što bi ta fronta mogla biti danas i koje aktere bi ona mogla uključivati, kao što su radnici, studenti i različite društvene skupine. Tako da zapravo sve pozivam da ukoliko imate što reći na tu temu, da nam obavezno pošaljete svoje tekstove, svoje misli, rok, trenutni rok je 30. ožujak, ja vjerujem moguće da će se proizvoditi. A isto tako vas pozivam ukoliko ste zainteresirani, bilo za rad na našem časopisu, uredništvu, znači Marijana Zivačnika Zagreba, ili u samoj udruzi da nam se također javite. Sve nekako novo, nova ekipa i otvoreni smo i voljni da nam se što više ljudi pridruži da radimo. Ne sad, poslije.